Udruga Maštara nalazi se na Vrbiku i osnovana je 2018. godine. Djelo je s ciljem okupljanja djece, mladih i starijih kroz različite neformalne aktivnosti, aktivnosti kvalitetne provedbe slobodnog vremena i djelo je kao volonterski centar za djecu, mlade i odrasle. U našem kvartovskom klubu za djecu i mlade imamo svakodnevnu pomoć u učenju. Na pomoć u učenju dolaze djeca koje nam upute stručni suradnici iz Hrvatskog zavoda za socijalni rad ili iz lokalnih osnovnih škola. To su jednostavno djeca kojima je potrebna još dodatna pomoć i podrška uz onu koju dobivaju u svojim svakodnevnim okruženjima i s njima rade volonteri u terminima od sat i pol u našem prostoru. Uz pomoć u učenju imamo i kreativne, zabavne i edukativne aktivnosti gdje pokušamo kroz različite teme koje će djecu nekako potaknuti da rade nešto u slobodno vrijeme osim ekrana i različitih društvenih mreža. Pokušavam ih potaknuti da otkriju neke svoje vještine, talente i da u tome svemu razmišljaju o održivom razvoju, o brizi za okoliš, da razvijaju solidarnost, toleranciju i zbog toga imamo i volonterske klubove koje održavamo i u našem prostoru i u osnovnim školama gdje djecu nekako pokušavamo osvijestiti gdje žive, što je potrebno ljudima oko njih, kako se mogu uključiti, zajedno s njima pokušavamo neke stvari pokrenuti i provesti. Ekološke aktivnosti udruge Maštara povezane su s volonterstvom. Pokušavamo kroz naše aktivnosti ljude potaknuti da ponovno koriste predmete prije nego što ih negdje odbace, da im daju novi život, novu svrhu i pokušavamo ih potaknuti da održivo razmišljaju o našoj zajednici, zato pokrećemo nekad volonterske aktivnosti poput uređenja zelenog parka, odnosno zelene površine, odlazaka u dom za starije, čišćenje parka u kojem djeca svakodnevno borave, različite kreativne aktivnosti gdje oni svojim ručicama i maštom stvaraju nove stvari. Udruga Maštara svoje prve aktivnosti provodi od 2018. u Zagrebačkom Trnju, a već iduće godine proširila je svoje djelovanje na područje općine Plitvička jezera u Ličko-senjskoj županiji. Kad smo krenuli u Zagrebu, nekako nam se učinilo dobro, idemo propitati što ovdje nedostaje, onda smo se obratili školama, domu za starije, vrtiću, mjesnom odboru. Kad smo nekako posložili što je to što ćemo mi raditi i kome ćemo se obraćati, onda smo u biti odlučili vidjeti šta ima u općini Plitvička jezera. Jedna od naših članica je nekako privatno vezana za taj kraj. Mislili smo ako ovdje nedostaje sadržaj, kako je tek tamo. Ispostavilo se naravno da je istina. Tako da većinu stvari koje radimo u Zagrebu mi pokušavamo što je moguće prenijeti tamo, ajmo reći kopirati. Zapravo 4 godine već imamo volonterski centar u školi gdje radimo s učenicima nižih i viših razreda. Povremeno isto i tamo neke aktivnosti kvalitetne provedbe slobodnog vremena organiziramo u svrhu razvoja i promocije volonterstva, volonterske akcije povremeno i ono što nam je nekako najopipljivije jer mislimo da je najkorisnije, 4. godinu za redom već u suradnji sa lokalnim Crvenim križem provodimo program koji je usmjeren starijim osobama koje žive najčešće u izoliranim i samačkim kućanstvima. Tako da zahvaljujući tom našem programu je zaposlena jedna osoba na mjesto vozača koja osigurava tim usamljenim starijim osobama prijevoz do mjesta koja su im potrebna, dostavu namirnica, lijekova i na kraju krajeva pridonosi njihovom socijalnom uključivanju jer nekada i mi dođemo u terenski posjet i tih nekih 15-20 minuta razgovora s njima, njima jako puno znači. Kada organiziraju kreativne radionice, obrađuju odabranu temu. Svrha nije samo da provedu kvalitetno svojih sat i pol, kako su to studenti tih pomagačkih i učiteljskih smjerova, to je vrlo često zapravo njima i podrška. Oni tu pričaju o nekim temama koje su im važne, nekim stvarima koje se događaju u školi, kod kuće, među prijateljima i onda dobiju zapravo neku povratnu informaciju od ljudi koji su ne tako davno, jer najčešće su volonteri studenti možda slične stvari proživljavali ili već imaju neka znanja sa svojih fakulteta kako im dati podršku, što im reći. Tako da je to u biti podržavajuće za djecu. Znači tu su organizirane kreativne radionice, a kada su neka veća događanja poput igranja društvenih igara ili partija pod maskama, vrlo blizu tu preko puta parka našeg je prostor mjesnog odbora koji ima veliku dvoranu u kojoj možete doći, organizirati u suradnji s njima aktivnost i onda je to stvarno nešto gdje je puno više djece pozvano, bude ih po 50. Pokrenuli su sajam Dobro susjedstva kako bi svake godine krajem svibnja obilježili Međunarodni dan susjeda. To je manifestacija koja se do sada održavala 3 dana, ali u biti se broj sudionika povećao. Ove godine je bio prvi put 4 dana. Ideja nam je pozvati druge udruge, organizacije, ustanove koje djeluju ovdje u našoj bližoj okolici da predstave svoj rad građanima, da ih pozovu da im se uključe, a ujedno nama pomognu da obogatimo to događanje tih 3-4 dana. Tako da ove godine to bilo od 6. do 9. lipnja u parku Kalimero, tu na Vrbiku. Otvorenje je bilo u knjižnici Ivana Gorana Kovačića sa njihovom predstavom i nekako onda ciljamo na građanima
građane različitih dobi, od tog nečeg što je za vrtićarce do različitih radionica edukativnih, ekoloških, zabavnih u parku, što je nekako najviše za školarca, ajmo reći do 7. razreda da se još usude uključiti. I u biti je bilo ove godine i dosta aktivnosti za odrasle, sve su nekako bile ekološkog, solidarnog, tako zabavnog karaktera, bilo je jako lijepo. Preko 30 dionika, znači udruga, organizacija, ustanova se uključilo volonterski u ta 3-4 dana. Za kraj svakog dana, naravno, filmska večer. Kako kreće nova školska godina, udruga Maštara objavila je poziv za volontere. Možete ga naći na našoj Facebook stranici i na volonteci, stranici Zagrebačkog volonterskog centra. Tako da kroz nekih 3-4 tjedna ponovno će ovdje biti živo. Dobrodošli su volonteri svih dobi, studenti su najčešće, ali tu su oni zaposleni i sve češće umirovljenici, što nam je iznimno drago. To nam je bila nekako želja dati još jednu aktivnost starijim osobama da se aktiviraju u svojim životima. Tako da eto, svi su dobrodošli, mogu nam se javiti i naravno osim da se uključe u one aktivnosti koje mi osmislimo, uvijek su pozvani da s nama dijele neke nove ideje i da zajedno razvijamo zajednicu.